Uvijek iznova silazim povratiti svoje tijelo. I to je već svjesna odluka, tako se narugati ovim nježnim kukavičlukom. Mada pozorno znajući da onaj se veliki užas nikada ne moći uzeti natrag ono što je netko uzeo, doći na mjesto, doći k sebi, već dogodio. Naime, ako su tijelo razumjeti i tijelo voljeti sljedovi koji djeluju u jednom i suprotnom smjeru, u tragičkim uvjetima ovog već ostvarenog stanja užasa otvara se zlosudno pitanje. Da li uopće znam što prešutiti nježnost nepovratno oduzima? Noć je, pa sam izvučen na krevet kao na obalu. Spori po spori metar, potez po potez, kao i uvijek. Naime, mogu biti samo objekt da bih bio prisutan, kako bih uopće mogao ostati na površini. Niz leđa mi se lije gorki sirup. U zatišju, gredu po gredu, ponovno mi sazdaju prsni koš. Pod zakrpan trup, pod još uvijek navoštano platno, umeću mi rebro po rebro od izdjeljene borovine, pa istom konstrukcijom pokrivaju tjeme. Prepoznaješ građu dok smola kapa po zalisima, po načinu kako spoj greda čuva sljepočnicu, kako rub palube izbija nad očima u vidu obrva. Niti jedno tijelo u prostoru nije ustaljeno niti učvršćeno, odgovorim, pa tako preduhitrim pitanje, jesam li to ja? Jesam li isti? Opredmećen prenaglašenim detaljima mogao sam bivati zamućen već neko doba dana, bez zadane namjere. I to razlomljenih proporcija, iščašen u iščašenom, i svejedno mlad, težak od zlata, težak od nestvarna svjetla. Svijet bi još bio svet, ja možda gorkih očiju. Mogao sam biti nenačinjen ljudskim rukama, iskazan u iracionalnom prostoru kiselim bojama u nekoj kuli od zraka, iskazan fosfornim bojama, odnosno ujedenog tijela i žestoko progoren, jetkan u svakom pokušaju sve dokle je zraka, a zraka bi bilo mnogo, žarkog i krepkog u toj mučnoj i mračnoj ikonografiji, u nemogućoj anatomiji otvorenosti svijeta u jednom otegnutom trenu. Mogao sam i voljno jetkati, ištačiti dan u zori, opsjednuti se detaljima oblikovanja svijeta i svjetla, rukama, a ne riječima, načiniti barem svoj portret od ključne kosti na gore.